Dobar dan, gospodin Knezović, još jednom. Dobar dan. Evo, recite nam, predstavite nam ukratko mrežu udruga civilnog društva Hoću tatu, dakle, koje su glavne inicijative te mreže? Pa Hoću tatu je zapravo odgovor na zakon o medicinski potpomognutoj oplodnji, odnosno novi zakon o medicinski potpomognutoj oplodnji, gdje se otac izbacuje iz obitelji na jedan grub, neprihvatljiv način i evo mi smo pronašli jedno to ime koje zapravo nikako neće dopustiti da se otac izbaci iz obitelji i njegove prirodne uloge prvenstveno zbog djeteta, ali i zbog očeva. I zbog dakle, društva i njegovih vrednota koje društvo ima i na kojima počiva. Najviše problema zapravo vidite u novom prijedlogu zakona vladajuće garniture. Evo, recite što je po vama sporno? Pa zapravo Hrvatska ima zakon o medicinski potpomognutoj oplodnji. On je to područje uredio puno bolje nego što je to bilo prije donošenja tog zakona. A sada ovaj zakon novi koji se hoće donijeti po onome što je izišlo u javnost, po ustima ministara, ide u jedan ekstrem. Ovo što sam rekao, dakle, izbacuje se oca iz obitelji, daje se mogućnost samim ženama da izaberu i metodu i način i kada bez ikakve kontrole i ulazi se u jedno područje koje je vrlo opasno. Nadalje tu je zamrzavanje ljudskih bića na neodređeno vrijeme. Pitanje je što će biti s tim ljudskim bićima, hoće li se oni upotrebljavati u kozmetičkoj industriji, je li to postao biznis ili ćemo ipak ljudsko biće zaštititi. Da li ovaj nastavak, dakle, Ostojićevog zakona, u koliko je on mjeri različit od Milinovićevog? U bitnom je različit zbog činjenice što se, velim, zamrzavaju ljudska bića, daje se samo ženama pravo da imaju dijete kada hoće, gdje hoće i tako dalje i za to država mora jednostavno izdvojiti značajna sredstva da bi se to kao navodno pravo izvršilo. Nadalje, ovdje je problem i toga što se određenim udrugama daje iznimna mogućnost. Dakle, iako ministar primjerice poziva na udruge, on ne govori koje to udruge su sukreirale taj zakon, ali možemo pretpostaviti koje udruge s obzirom na njihovu ulogu u tom zakonu i na ono što je unijeto u taj zakon. Dakle, to su udruge homoseksualne i to su udruge kao za ljudska prava, međutim koje ne polaze od temeljnih ljudskih prava, nego polaze isključivo iz svojih interesa, uskih interesa koje one žele ostvariti preko zakona, a inače su te udruge izuzetno privilegirane, ogromna sredstva dobivaju iz državnog proračuna i zato mogu. Radi se zapravo o profesionalcima i to je problem što imaju ogromna sredstva koja se daju iz proračuna Republike Hrvatske. Molim, neka se to iznese u javnost. Kolika sredstva dobivaju da bi mogli u javnosti to raditi što rade. U kom smislu profesionalci? Radi se o profesionalcima. Dakle, u tim udrugama rade profesionalci, da budemo jasni. Neću imenovati udruge za sada. Profesionalci u smislu u kojem kontekstu? U smislu provođenja, znači, vlastitih ciljeva. I sredstva se dobivaju najviše iz proračuna Republike Hrvatske. Dobro, spomenuli ste i da određene stavke iz sadašnjeg zakona nisu prema vašem mišljenju u skladu i sa najvišim ustavnim vrijednostima. Možete li to malo? Pa da, jasno da mogu. Dakle, Ustav Republike Hrvatske štiti svako ljudsko biće. Ustav Republike Hrvatske štiti obitelj i njezinu temeljnu ulogu. Nadalje, Europska konvencija za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda također štiti i obitelj i život od začeća do njegove prirodne smrti. Dalje imamo i Konvenciju o pravima djeteta koja jasno govori da dijete ima pravo na obitelj, a nitko nema pravo na dijete. Dijete ima pravo na oca i majku, odgoj u skladu sa vrednotama koje su u obitelji prisutne. Dijete ima pravo na svoj identitet. Ovim zakonom se zapravo sve to u temeljima ruši. Vi se pozivate na neke europske konvencije, međutim, s druge strane i Ostojić tvrdi da je ovaj zakon jedan od najnaprednijih u Europi. Vjerovatno se i on poziva na nekakve
europske norme ili konvencije, tko je onda u pravu? Ostojić ne može biti u pravu. Neka objasni ove stvari koje sam ja iznio ovdje i koje mi iznosimo i koje iznosi čitav niz drugih različitih inicijativa koje jasno govore o tome. Dakle, neka Ostojić objasni je li zamrznuto ljudsko biće. Ako to nije ljudsko biće, ako on ima znanstvene dokaze za to, apsolutno, onda će on biti u pravu. Ali nesumnjivo je, dakle, znanost to potvrđuje i to različite znanstvene discipline, od medicine, od bioetike, od prava koje samo štiti, od različitih religijskih stajališta i tako dalje. Znači, mi imamo apsolutnu suglasnost znanosti, ukoliko je ona znanost, ukoliko ona nije ideologija. Ali ovo što Ostojić govori, radi se o ideološkim uvjerenjima, gdje se ideološkim uvjerenjima želi dati zakonska snaga i putem ideoloških nekakvih uvjerenja, a ne znanstvenih uvjerenja, želi se progurati taj zakon. Vidim, često koristite tu sintagmu ljudsko biće, međutim struka koristi jasno termin embrij, što mi se više čini na tragu znanosti. Možete li vi objasniti vaše mišljenje, koja je razlika, dakle, vidite li vi razliku između embrija i ljudskog bića? Embrij je samo jedna faza razvoja ljudskog bića. Znači, imamo embrij, imamo fetus, imamo bebu, imamo dijete u pubertetskoj dobi, imamo mladića, imamo osobu u odrasloj dobi, imamo starca. To je sve isto ljudsko biće i ono ima svoj karakter od samog začeća i on se ne mijenja. Ono ima svoju osobnost od samog začeća. Dakle, ja ovdje ne bi stajao tu da je moja majka nešto uradila protiv mene. Isto tako vi ili bilo ko gleda ovu televiziju. Dakle, to je sasvim jasno. Možete li onda jasno reći prema vama kada ljudsko biće nastaje? Ljudsko biće nastaje u trenutku njegovog začeća. I tu apsolutno imamo primjer. Ustavni sud Republike Hrvatske je zatražio mišljenje od Petrove bolnice i Petrova bolnica je jasno rekla da ljudsko biće nastaje u trenutku začeća. Dakle, medicinska znanost to potvrđuje. Pravna znanost isto to potvrđuje. Dakle, zato imamo te najviše pravne akte, zato što je pravna znanost uvažila zapravo različite druge znanosti, jer kad se u Ustavu Republike Hrvatske kaže da se štiti ljudsko biće i da svako ljudsko biće ima pravo na zaštitu, onda je to na temelju čitavog niza znanosti, čitavog niza ljudskih spoznaja koje su u tom smislu ne upitne. Ali onda tu dolazimo do određene kontradiktornosti, jer ako govorimo da je primjerice zametak u određenoj fazi svog razvoja unutar maternice, dakle ako tvrdimo da je ono ljudsko biće, onda bi svaki pobačaj bilo eklatantno ubojstvo. Naravno da je ubojstvo. Nemam tu daljnjih komentara. Naravno da je to ubojstvo. Međutim, ja ovdje bih rekao sljedeće. Dakle, ovdje se odgovornost prebacuje na ženu. I žena je tu zapravo izuzetno ugrožena. Svi upućuju na ženu. Međutim, to je akt zapravo cijelog društva. To je akt i medicine koja to ne smije raditi. Jer znamo da liječnici prilikom davanja zakletve svoje liječničke, kada dobiju diplomu, oni jasno kažu da će štititi ljudski život od začeća do prirodne smrti. Prema tome, svi liječnici apsolutno griješe protiv svoje struke. Oni uništavaju zapravo vlastiti poziv ukoliko to čine. Isto tako i pravnici koji to dopuštaju. Isto tako svi oni koji sudjeluju, dakle saborski zastupnici, političari i tako dalje, tu je apsolutno znanost i to je pitanje riješeno. Sad, hoćemo li mi to dovesti i sebi uzeti takvu vlast da ćemo mi reći ti jesi ljudsko biće, ti nisi i igrati se sa tim, to je jedno drugo pitanje. Dakle, čovjek to može i vlast, odnosno politika te stvari može zato što ima silu. Ali ja ovdje ne govorim o sili, ja ovdje govorim o pravu, ja govorim o znanstvenim činjenicama i spoznajama.
Prema vašim saznanjima, može li žena u bilo kojem trenutku, bez obzira na svoj bračni ili imovinski status, podnijeti zahtjev, dakle, za umjetnom oplodnjom? Postoje li neki mehanizmi koji to preispituju i da... Po sadašnjem, po onome što je izašlo u javnost, nitko ženu ništa ne smije pitati. Dapače, žena se isključuje iz mogućnosti pravnog savjetovanja. Dakle, mi imamo čitav niz pravnih problematičnih pitanja koja se otvaraju. Dakle, što sa nasljeđem, što sa obiteljskim zakonom, što je sa obavezama roditelja i tako dalje. Dakle, tu mi otvaramo jednu Pandorinu kutiju koja je vrlo opasna i može imati dalekosežne posljedice. Dakle, od incesta koji se može dogoditi, jer ako se zamrzava sperma, ako se zamrzava ljudsko biće, mi ne znamo kuda to sve može odvesti. Ko s kim i kakve kombinacije, jednostavno je sve otvoreno. Sve je otvoreno. Dakle, ne postoji više ni jedan temelj na kojem čovjek može stajati. I ako izbacimo odgovornost čovjeka, onda što ostaje? Dobro, meni sad nije poznata procedura, možda vama jest. Da li osoba koja donira spermu, da li ona možda nešto potpisuje da se u budućnosti u potpunosti odriče očinstva ili mogućnosti da zahtijeva dijete? Je li to vama poznato? Po ovom što je izašlo u javnost je to tako na način da će donor biti anoniman. Prema tome neće se znati podaci. Ali nažalost, ponavljam, prijedlog zakona ili nacrt zakona nije dostupan javnosti i to je ono najtragičnije. Dakle, mi razgovaramo o nečemu što je ministar, odnosno ministrica Opačić, što su rekli, ali mi ne razgovaramo o istinskom prijedlogu zakona koji bi bio dostupan široj javnosti i da se uvidi kuda to vodi. Dakle, kada se Ostojić poziva na to da su oni dobili izbore, da mogu što hoće, oni uistinu mogu što hoće, ali oni ne smiju što hoće zbog ovih najviših pravnih akata koji to jednostavno zabranjuju. Jer Hrvatska bi mogla imati teške posljedice i s obzirom na ulazak u Europsku uniju. To je moje sljedeće pitanje. Jedna od vaših inicijativa i namjera je da se otvori šira javna rasprava o tome što bi to u praksi značilo, kakve bi vi poteze povukli. Pa šira javna rasprava prvenstveno znači da se stručnjaci inkorporiraju u tu javnu raspravu, da se čuju različita mišljenja i da se uvaži činjenica da o tome nešto kaže Ustav, da o tome nešto kažu najviši propisi i tako dalje. Dakle, ako se osobito udrugama daje jedna mogućnost, pitam se kojim udrugama se to daje mogućnost da sudjeluju dok se druge isključuju. Dakle, javna rasprava mora se provesti o tako važnim pitanjima jer to zadire dakle i u obiteljske odnose i u nasljedno-pravne odnose, imovinsko-pravne odnose, naravno da zadire u etiku, moral, to je čitav niz dakle, pitanja religiozne naravi, bez obzira kojoj vjerskoj zajednici osoba pripadala ili bila ateist, nebitno, jer i ateist jednako ima etiku ili agnostik. Jednako ima etiku, jednako ima odgovornost. Prema tome, to je niz pitanja koja se otvaraju i koja, mogu imati teške posljedice. Pa evo, dotaknuli ste se religije, međutim, jasno stoji da je Hrvatska država sekularna, prema tome ona aspekt religije možda i ne bi trebala preispitivati u donošenju zakona. Se slažete sa tim? Ja smatram, dakle, da čovjek ima svoje uvjerenja. Ako je on vjernik, on je vjernik i u svojoj vjerskoj zajednici i izvan vjerske zajednice i gdje god on radi. Prema tome, sekularna država znači da religiozne institucije ne upravljaju državom. To ne znači da se ne smije reći mišljenje da ono neće biti uvaženo i tako dalje. To je pojam sekularne države. Sekularna država, dakle, uvažava autentičnost, odnosno mogućnost da se religiozne institucije ne miješaju u svakodnevno provođenje politike, donošenje političkih odluka, ali ne na način da se ne smiju baviti društvom, davati svoja mišljenja i tako dalje.
Ukoliko se zakon donese, najavili ste jednu snažnu kampanju protiv tog zakona i da biste uključili razne udruge civilne. O kojim je primjerice udrugama riječ? Pa ne samo udruge, i političke stranke. Primjerice, obiteljska stranka je u ovom timu i ja sam predsjednik obiteljske stranke. Prema tome i stranke jesu jedna vrsta udruga. Znači ne apeliramo mi isključivo na udruge, nego na sve one koji žele doprinijeti. Evo, meni se javljaju profesori sa medicinskog fakulteta, pojedinci, i kažu da to što smo iznijeli u javnost da podržavaju i da će aktivno sudjelovati u tome. Evo, mi pozivamo dakle sve one koji žele i mi smo sada u akciji prikupljanja daljnjih potpisa različitih udruga. Ovdje je jako interesantno recimo da su se uključile udruge iz Domovinskog rata. Dakle, jer osobito primjerice udovice iz Domovinskog rata vrlo aktivno su se uključile, jer one su nam prenijele iskustva što je to recimo kada dijete nema oca, kako dijete traži po ulici tatu, kako zamišlja tatu, kako je tata jednostavno prisutan u životu djeteta bez obzira što on fizički nije, jer to dijete ima svijest da on ima tatu. Međutim, ovdje ćemo imati to da će biti zabranjeno ime tata. Dakle, to je jedan ogroman problem, jer mi moramo gledati sa aspekta djeteta, sa aspekta onog slabijeg, a ne sa aspekta onog snažnog, jakog koji može učiniti ono što nije primjereno. Dakle, mi smo otvoreni svim udrugama koje podržavaju ove naše stavove, bez obzira odakle one dolazile, bez obzira bile one civilne, bile one ne znam, iz neke pravoslavne crkve, evangeličke, katoličke. Mi smo apsolutno svima otvoreni i mi ćemo sa onim inicijativama koje su već izašle u javnosti, primjerice i ja sam bio embrij, svakako surađivati na tom pitanju i očekujem da će se u Hrvatskoj dogoditi uistinu jedan ozbiljan otpor, kao što se u Sloveniji dogodio otpor zakonu koji je htio zapravo omogućiti istospolnim parovima usvajanje djece. Da, i koji je naišao, da. Koji je naišao na otpor naroda. Prema tome, vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu i političke elite vladajuće dužne se uvažavati, kao što velim, i najviše pravne akte i narod i njegove tendencije, njegova stremljenja. Možda sam postavio slično pitanje, ali ajmo se još vratiti na taj dio. Dakle, zahtjev jedne, evo, uzmimo kao jednu hipotetsku situaciju, jedne žene koja, dakle, se želi oploditi umjetnim putem. U kom smislu je njezin ta procedura njoj pojednostavljena? Da li ona ipak prolazi nekakve mehanizme kontrole? Da li s njom neko razgovara ili naprosto bilo koja ženska osoba može u bilo kojem trenutku podnijeti taj zahtjev? Po onome što je izišlo u javnost, bilo koja žena u bilo kojem trenutku, u bilo kojoj ustanovi može podnijeti zahtjev, u ustanovi naravno koja je registrirana za to. Ali ja bih ovdje naveo još jednu činjenicu koja nije poznata javnosti, a to je da su danas u etičkom povjerenstvu, ovom novoimenovanom, osobe koje imaju neposredan interes za to. Dakle, osobe koje imaju svoje privatne klinike i koje to mogu u privatnim klinikama obaviti. Prema tome mi ovdje dolazimo do apsurda, a to je da se to pretvara u trgovinu, da se to pretvara u biznis, što je nedopustivo sa ljudskim bićima.